Internet zvezda trener Svetislav Stevanović, poznatiji kao Limeni, pred ulazak u zadrugu doživeo je veliki gubitak. Naime, njegova supruga je nakon duge borbe sa bolešću preminula, što je zauvijek promijenilo bivšeg zadrugara. Ipak, po izlasku ga je sačekala još jedna tužna vest. Preminuo je mladi sportista, od kojeg se Limeni oprostio putem Instagrama. Danas nas je prerano napustio naš igrač Aleksandar Kršić, 91. godište. Sahrana će biti održana sutra na pravoslavnom groblju u Ratkovu. Počivaj u miru, napisao je Svetislav Stevanović uz crno-belu sliku mladog sportiste.